Srebrenica. To je mjesto na kojim vlada tišina koja vrišti i razara. To je mjesto gdje otupe sva čula, mjesto na kojim su svi grijesi pomnoženi sa milion. Mjesto koje je umrtvilo sve emocije. Mjesto na kojem tuga i bol imaju sasvim novo značenje. Mjesto na kojem kapi kiše bole kao udarci, na kojem povjetarac reže na dijelove. To je mjesto na kojem sve što misliš da je važno postaje potpuno nebitno. Gdje sve želje postaju smiješne. Mjesto gdje se čovjek osjeća tako malen i beznačajan, na kojim jaki šamari udaraju svijest. Bošnjačka udruženja općine Kakanj te glavni imam Međlisa islamske zajednice Kakanj, magistar Sulejman Efendija Čeliković, posjetili su Srebrenicu. I ova posjeta je, kao i brojni koji su do sada realizovane, dokaz solidarnosti Kakanjaca sa Srebreničanima i pružanje nesebične podrške u njihovoj borbi za povratak i opstanak na njihovim ognjištima. Prva stanica posjeti Srebrenici bila je Šehidsko mezarje u Potočarima, gdje su nas dočekale predstavnice srebreničkih udruženja i Međlisa islamske zajednice Srebrenica. Ovdje je odana počast svim žrtvama stradalim u genocidu 95. godine, a nakon toga domaćini su izrazili zahvalnost i ukazali na važnost ovakvih posjeta, koje im daju snagu za dalju borbu i opstanak na ovim područjima. Mi se tako osjećamo kao da ste nam došli u goste, kao da ste, da ste došli, jeste došli našoj djeci, našim najmilijim u goste, jer mi nećemo dočekati nikada da nama naša djeca dođu, niti će naša djeca dočekati da nekome odu. I vama velika hvala, jer ovo je za nas jako značajno, što vidimo da nismo same ni u Tuzi, a i da naša djeca nisu sama, naši najmiliji nisu sami ni u ovom memorijalnom centru, i to je nama od velikoga značaja i Allah vas nagradio svakim dobrom. Ja uvijek kažem, ovo su, nije mi svjedoci onoga vremena što je se događalo 90. godina i same te kobne 95. godine, što su ubijeni, to su nije mi svjedoci, što im je zabranjeno da žive pa i da govore, i vama velika hvala, jer ipak ovdje je ukopano preko 5000 naših najmilijih braće, očeva, muževa, sinova, i čeka se još te preko 3000 da se ovdje ukopa. I ja kažem, ovo je naše sveto mjesto, naša tuga, naše hodočašće, jer da smo mi imali ono što imala druga strana, danas bi ovdje gradili fabrike, zapošljavali bi svoju djecu, čekali bi svatove, čekali bi snahe, čekali bi unučiće na krilo. Mnoge majke neće znati šta je ta radost, pa i ja među njima neću znati šta je dočekati svatove. Iako sam imala dva sina, neću osjetiti tu radost, ali eto, hvala Bogu, ima naše djece, i molim dragog Allaha da, dragi Allaha, dade nam svega dosta, ali pameti, pameti i samo pameti, jer ipak ovo je samo zbog toga učinjeno što smo se tako zvali, i da se više nikada nikome ne ponovi ni Bosna ni Hercegovina, a i sama Srebrenica, a to je samo zbog toga što se tako zvali. Vjerujte, naša djeca bila maloljetna, moj mali sin je bio maloljetan, bila su djeca djeca su ubijana kojim je nije uspjeno ime da se da, od dva dana dijete ubijeno. Nije se uspjelo ni ime, to je dijete ide bez imena, ukopat će se bez imena. Imamo djecu koja su odvedena u nepoznatom, što se neće nikad saznati, od godine, od dvije godine, što se nikad neće saznati za njih, da li su živi ili su ubijeni sa svojim majkama. I tako, i zato gdje mi budemo stariji stali na ovome putu, jer mi nećemo dočekati da se svi pronađu koji su odvedeni u nepoznatom. Zato molimo vas mlađi da, gdje mi stanemo, da vi krenete naprijed, što mi ne dovršimo, da vi to dovršite, i da se borite da se više nikada i nikome ne ponovi ni Srebrenica, ni Bosna, ni Hercegovina, a naročito nama Bošnjacima.
Prije svega želim se zahvaliti Medžlisu islamske zajednice Kakanj na čelu sa njim glavnim imamom Sulejman Efendijom Čelikovićem, svim udruženjima, horovima koji su danas došli u memorialni centar Potočari koji će, ako Bog da, u Srebrenici proučiti jedan mevlud. To za povratnike mnogo znači jer živjeći, kada provodite ovdje život, i vi uvidite da je najveća pomoć koju možete dati povratnicima u Srebrenicu, u stvari kada ih posjetite, kada dođete, kada oni vide da nisu sami, da nisu zaboravljeni, posebno kada ovako lijepo organizirana grupa dođe i kada hoće da pokaže da mi nismo sami. To nama daje nadu, daje nam snagu da će, ako Bog da, naša borba, ta zajednička borba Bošnjaka, biti uspješna, da ćemo na kraju ostvariti svoj cilj. Zato je veoma važno što ste vi danas tu i to nama jako puno znači i u to ime se želim puno zahvaliti. Glavni imam Medžlisa islamske zajednice Kakanj, magistar Sulejman Efendija Čeliković, te članovi bošnjačkih udruženja iz Kaknja, kao i članovi Hora Bostan, svojim prisustvom doprinijeli su ovoj veoma važnoj posjeti za Srebreničane te proučili mevlud u Čaršijskoj džamiji u Srebrenici. Razna spominjati svom pelbo svojim, to je vađib naroba. Alba drago, gospodinje, silikile, Allah njemu olakšače poslove. Kada bude Božje ime najprije, neće izveš ružan posao poslije. Neće svaki Allah, Allah vikati, Bog će nama vas da posao lakšati. Čistim srcem ko Allaha spominje, odmah od njega svaki grijeh otpadne. Bože ime ko spominja nauči, on kod Rabba svaku ženu dohuži. Hodi slatko, svi da Allah vičemo, od žalosti i da aškom plačemo. Međlis islamske zajednice Kakanj i sam narod Kaknja je i u ratu primio mnoge muhađire i nastoja da bude od onih koji će im pomoći i pružiti toplu riječ, ruku i smještaj, a i nakon rata evo pokušava na različitim mjestima, čas se i bratimio sa Međlisom Rudom, različitim manifestacijama i programima da bude uz ovaj narod iz obaveze prema Allahu Đalešanuhu, a svakako i prema šehidima koji su, dakle, ovdje ukopani. Ja bih također čestitao i svim udruženjima koji se vratili sa udruženjima Srebrenice i horovima koji su, dakle, pokrenuli ovu akciju da se ovdje napravi jedan program, da se obiđe u mezare i ovi šehidi, ili da kao kažem hram šehida koji nas obavezuje da dođemo ovdje, da otrgnemo od zaborava i da ne dozvolimo da zaraste, ne kažem fizički da zaraste, nego da zaraste, dakle, u našim srcima, jer je zaborav najveći korov, a kad ima korova, onda i najplemenitije sjeme neće kvalitetno da rodi. Ni najplemenitija ideja ljubavi, bratstva, zajedništva neće moći da urodi plodom ako taj korov koji se zove zaborav u našim srcima se razvije ili, ne daj Bože, proširi. Zato smo mi danas ovdje da posjetimo ove šehide, da uspostavimo vezu sa našim gospodarom preko njih, jer oni su svjedoci kod Allaha na visokom položaju, pa će i Allah Đelešanu one koji obilaze njemu drage osobe iskazati svoju ljubav prema onima koji to čine, znači prema nama. Svakako da smo ovdje i da kažemo, da solidarišemo sa ovim narodom, da nisu sami, da u ovom mjesecu Rebiul Evvelu, kada oživljavamo, dakle, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oživljavamo i njegove riječi u praktičnom smislu, da nije od nas onaj koji se ne brine za stanje drugih muslimana. Mislim da je ovo mjesto ne samo značajno za Srebrenicu, nego na personifikacija žrtve
čitave Bosne i Hercegovine, zato što je ovdje najviše, među njima su mnogi mazlumi, oni koji nisu mogli braniti, svezani, ubijeni, između njih i Allaha nema perde, pa se nadam ako Bog da neće biti perde između Allaha i samih nas. Hvala Allahu Đelešanu, evo svjedoci smo, danas smo završili onako kako smo i nanijetili jedan program, održali ovdje u Srebrenici. I evo, kao što ste i vi svjedoci, hvala Bogu, džamija je bila puna, pored ova dva hora, Sulejman Efendija je osvježio onako kako to i doliko i u ovim danima. Mevlud, rođenje pejgambera sallallahu alejhi ve sellem, za nas je velika svečanost, zato što je poslanik alejhi salatu ve selam to svjetlo. E, to svjetlo smo evo danas pokušali, bar jedan mali tračak tog svjetla donijeti u Srebrenicu. Po ono što smo čuli i vidjeli, nadam se da smo uspjeli u tom, i onako kako smo se dogovorili, ovo je samo početak, ako Bog da, nadam se svaki drugi Rebiul Evel i obilježavanje rođendana poslanika sallallahu alejhi ve sellem da će biti ovdje ozračeno u Srebrenici. Bošnjačka udruženja iz Srebrenice i bošnjačka udruženja iz Kaknja su se bratimila te uspostavila saradnju koju je rezultirala i ova posjeta Kakanjaca Srebreničanima. U planu je i nastavak saradnje ovih udruženja, ali i bratimljenje ove dvije općine, do čije realizacije još uvijek nije došlo. U Kaknju djeluje 8 bošnjačkih udruženja koja kako samostalno, tako i kolektivno djeluju, i prije nekoliko godina je pokrenuta inicijativa da se udruženja iz Kaknja bratime sa udruženjima iz Srebrenice. To smo i učinili. Razlog je bio da se prvenstveno družimo, upoznajemo, družimo i međusobno potpomažemo. Jedan od načina kako udruženo raditi sa udruženjima Srebrenice jeste da se ovih godina pokuša organizovati iz Kaknja odlazak na dženazu 11. jula. Također da se organizuje marš mira, svi oni koji su voljni i u mogućnosti da idu. Zatim nekoliko tribina smo uspjeli organizovati u povodu Srebrenice. Na tim tribinama su učestvovali
naši vrhunski stručnjaci, odnosno eminentne ličnosti iz javnog života. Samim bratimljenjem mi smo nastojali da uvežemo dvije općine, Kakanj i Srebrenicu, kako bi se i oni na taj način bratimljeni. To je ostalo samo još kao inicijativa, još do realizacije nikada nije došlo. Nadamo se da će u buduće da će doći do toga. Imali smo još nekoliko promocija knjiga koje smo zajedno izveli, kao i evo nekoliko susreta kao i danas kroz ovo učenje Mevluda. Nadam se ako bude da će i u buduće ova saradnja biti na obostrano zadovoljstvo i da ćemo dati onoliko koliko zaista mi realno možemo. Bošnjačka udruženja će nastaviti sa svojim planovima te proširiti svoje aktivnosti kako bi pružili podršku svim Srebreničanima. Najavljena je i skora posjeta Srebreničana Kakanjcima uz prigodan vjerski i kulturni program. Pored toga što Bošnjačka udruženja iz Kaknja imaju u obavezi potpisom ugovora o bratimljenju sa bošnjačkim udruženjima iz Srebrenice o međusobnom potpomaganju i podršci, nastojimo da aktivnosti koje smo radili do sada da ih nastavimo, ali da se te aktivnosti prošire, da se one obogate novim sadržajima. Ono o čemu smo razgovarali i što bi bio prioritet jeste da ugovorimo sastanak sa bošnjačkim udruženjima koja su se poslije potpisivanja ugovora formirala iz Srebrenice, jedan sastanak i da vidimo koje su to njihove potrebe, šta je to što bi bilo dobro uraditi za Srebrenicu, pored toga što smo mi njima podrška u svakom pogledu u vidu njihove borbe za očuvanje njih samih na ovim prostorima za održavanje memorialnog centra i ostalih aktivnosti. Ono što nam je također značajno jeste da počnemo sa realizacijom kampa za djecu i omladinu iz Srebrenice, a i iz Kaknja, znači da se te posjete razmijene i da ti kampovi budu sadržajni u smislu da se osmisle određeni kursevi, radionice i da se djeca iz Srebrenice, sada su to već mladi ljudi iz srednjih škola i studenti, dovedu u Kakanj i da zajedno sa našom omladinom provedu jedan određeni period od 7 ili 10 dana. Vidjet ćemo, razrađujemo još planove oko toga, a naravno, znači ono što također jeste naš poziv svih nas koji želimo da damo svoj doprinos Srebrenici, da se ne zaboravi da je to obaveza svih nas, jeste da i pozovemo sve naše sugrađane iz Kaknja i sve one koji mogu određenim aktivnostima, sadržajem i samom posjetom Srebrenici sa svojom porodicom da to učine. Jer evo, kao što vidite danas, mi ovdje u Srebrenici i nakon toliko godina preživljavamo isto sa majkama Srebrenice, sa ljudima koji ovdje žive. Ono što se tada desilo nije se promijenilo i ne bi se trebao promijeniti i naš odnos prema njima i naša podrška prema njima. To je ono što je, opet ću ponoviti i naglasiti, obaveza svih nas i to je minimum koji mi možemo dati. A naravno, i kada čujemo njihove potrebe, kad čujemo njihove mogućnosti, možda da jedna ovakva uzvratna posjeta ubrzo bude Srebrenica na Kaknju sa jednim programom bošnjačkih udruženja koja ovdje egzistiraju i djeluju, da bi se ta naša saradnja, to naše bratimljenje istinski povezalo, da bi to zaživilo, da se osjeti i da svi koji nisu sudionici toga osjete jedno osvježenje, jednu plemenitost
sa tim aktivnostima koje se dešavaju, jer niko ovdje nije došao ni iz bilo kojeg interesa. Ovdje se zaista dolazi srcem i to je ono što se i osjeća, i evo i ovdje se ova atmosfera takvom osjeća. Više od materijalnih stvari koji su danas svima potrebne, Srebreničanima je najveći poklon moralna podrška, kako njihova žrtva ne bi pala u zaborav. Narod koji zaboravlja svoju prošlost ne može očekivati ni bolju budućnost. Stoga svi mi barem jedan put trebamo posjetiti ovo mjesto stradanja brojnih žrtava koji su nijemi svjedoci genocida koji je ovdje počinjen, kako bi se zauvijek pamtilo.